Farmi danas slavimo zapravo jednu veliku obljetnicu, a to je 70 godina Bulija, kojeg slobodno možemo reći da je najdugovječniji automobil na svijetu. Ovdje možemo, dakle, ovdje smo skupili sve generacije, dakle od prve najstarije pa do posljednje šeste. Dakle, ovi oldtimeri, da, oni danas imaju zaista jednu veliku vrijednost, ne samo sentimentalnu, nego i novčanu. Pa u Hrvatskoj sigurno ima jedan određeni broj tih modela, nema ih puno, ali oni koji su ovdje, to su uglavnom vlasnici, njihovi vlasnici su ljubitelji tih vozila i zapravo su ta vozila kao članovi obitelji i onda se ljudi tako i odnose prema njima. Dakle, zaista su održavana i vozi se samo u specijalnim prilikama kao što je ovo. Pa današnji kupci, ja mislim da oni koji kupuju vozilo da ga koriste, zapravo nisu svjesni ovoga, ali oni koji kupuju vozilo, možemo to slobodno reći, iz nekakve ljubavi i tradicije marke Volkswagen, ja sam siguran da oni jako dobro znaju što ulažu svoj novac. Multivan, dakle Multivan ili općenito kombi šeste generacije se zapravo može nabaviti u jako puno inačica. Pitanje je samo što čovjeku treba. Dakle, od one obične radne varijante tipa furgon do jedne luksuzne putničke varijante tipa, ne znam, nekadašnji Samba ili tako nešto. Ili ovi kamper varijante koji isto tako i danas postoje. Recimo, Kalifornija je dan danas još uvijek najpopularniji kamperski automobil na svijetu.